Wow, velik pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli bratine u novi klip danas. Danas, braćo moje, igramo ni manje, ani više nego Brawl Starsa i danas je tu sa nama ko? Ajde, tako je, odmah reci. I ocijenite obavezno ovaj challenge od 1 bez dolu komentar i lajkujte ovaj video. Impe je snimio samo ženske bravljare, a Šone snima samo muške bravljare, znači, mislim, ono, sve vam je jasno, samo koristimo muške bravljare, ne smijemo ženski, a kod Impe te je obrnuto. Razumijete. Uglavnom, Šone je dosta napredovo od prethodnog klipa, znači imam, braćo moje, preko 1500 trofeja, što je mnogo, ali mnogo dobra stvar. Imam tu i možda Penny mi je novi brawler, ne znam da li sam imao Penny u prošlom klipu i stvarno sam dosta igrao sa njom. I ono, to je to, lajkujte ovaj video, subscribeite se na kanal, zapratite nas na Instagramu i mene Impeta. Impe, brat moj, da li si ti spreman? Spreman, ali vidi. Nije samo što su samo muški baravleri challenge, nego je challenge što da radimo novi event koji je brutalan. Znači novi event, brutalan je event, ljudi moji, izašao je, znači malo prije izašao, pa rekao da ga odmah snimimo, da razumiješ, ne dužimo previše. Idemo Impe, koga ćeš ti uzeti, znači ti ćeš El Prima. Ja ću da uzmem Bardija, inače Bardi mi je da kažemo jedan od dražih brawlera, zašto? Zato što brawler kida, razumiješ? Tako da ono, idemo odmah redi, nema priči, ne zajebancije, braćo moja. Što ne polako, znači smir se. E sad, znači partije traju po 4-5 minuta, kao što možete da primijete i sami, i bit će napeta siću, oližeš me Impe po glaviću, pazi, evo ga ovdje. Ubi me, jebe mi je usta i šali, jel ovo šali, jesno? Bravo Impe, brat moj, ne daj šarafiće, ne daj, znači cilj je da sakupite prvi što više šarafića, ti, čut, poginu ja bio, ništa se ne skeraj, oj čovjeka, oj, odi vam, mrtav je ovaj, čekaj, mrtav, nema od njeg hljeba, to, easy, ništa, Riko, nema ni odrika, ništa, znači Šone, braćo moja, Šone igra u 16, op, to je to, nema, op, to je to, ovaj će zaginut, nadamo se, ajmo, tu, to, easy, ma nemaju one ovdje napretka, ubiše me, samo što reče nemaju napretka, znači ubiše me, znaš što je sad im pebeno? Šta? Znači, imaju Shelly, a Shelly protiv ovog će, znači, stvarno dosta damage da napravi, tako da mi sad se moramo da potrudimo da što veći, jeli, damage napravimo. Pazi, ajde vam, ja gađam ovu. Ja gađam sad ovaj turet. Brat moj, 64%. Dobre, odlično, brat moj, 57. Super, sad je 57, znači tu je tu. Vodimo, to jest vode oni 2-1, znači opet postoji mogućnost da mi prvi sakupimo šarafiće. Ne znam zašto mucam, ali nemojte mi zamjeriti, kasno je, pa zbog tog. Odi vama, jeme, ne ušta. Pazi. Ne, ubije. Pa ubio, ne mogu, nema mani onih, nemam onog kurca. Nema i on je pogledao. Dobro je ubio, bravo, legendo. Dobro je, 3, 4, 3. Bravo, legendo, idemo, vraćo moje. 4, 3, probaj nešto. Ovo je fakt, ništa, ovdje smo ga donji, znači sad ćemo da vidimo kakav će on tu damage da napravi, šta će tu da se dešava, vraćo moja. Znači polako, sad samo, op, polako. Ne mogu šali, ona... Ništa, opšteno, ja šali iz daljini. Gdje si ti potruca protiv ovog? To je to, ajde vam, žrtvuj se sad ako treba i poginu. To je to, easy. Dobro, ovo ćemo spasiti. Ništa, ovo je sve u redu, ajde jebuti, sve mati. Vidi ovo Impe, neće mi tastatura, ba razvići tastaturu po klipa ba. Nogom je. Pa brate ba, nije u redu braćo moje, pa jel tako pa jest? Pa to, nema vezi, sad će da bude sve u redu, znači udarajte ovdje, fajtajte se. Drži ovo govno. Ubi govno, ti ga moš, Oj, to je to, easy. Šali. Povuc nazad, uzmi ovu, oj, sad će. Mrtva je Šali, ujes malo, sutra ubi. Al te jeba. Imala je ultu. Uzmite ga šarafće. Ništa, ne skiraj se. To je to, mrtav je i ovaj, odlično, znači, ljudi moji, imamo sad šarafića, bože. Zašto ja Impe mucam kad kažem šarafić? Pa zato što ne znaš reći šarafić. Ko ne zna reći tu? Ljudi moji, ne znam ja koji mi je kur, ne vezi, ništa vi meni ne zamjerite. Lajkujte ovaj video ako niste, jer ono, zašto da ne. Ideš one sa druge strane, ma jaba, nek mene ovaj gađa. Ništa, to je to ljudi moji, easy. Ovo je bilo baš ono pički dim što se kaže i ovo je, pa realno gledajući najbolji, Šone star player, tako je, hashtag Šone pro. Vidite koliko se dobije, 10 trofeja se dobije, braćo moje, 10 trofeja, znači Prejaka stvar, impe ćemo minja bravare, brat moj. Ajmo još jednu, pa šta bude biće, razumiješ? Šta bude biće? E, impe, koga ćeš ti sad da uzmiješ, brat moj? Koga ćeš ti da uzmiješ? Ajme reci. Pa nemam pojma, da li da ja uzmijem El Prima? E, mogu ga upgradeovat, da upgradeujem to i to. Pa eto, uzmem da ti El Prima, možda da uzmem Poco, a? Poco? Možeš. Evo još ću ga da upgradeovat. Možeš, to je to. Ovdje imamo neki kao novosti, ovo ono, ma ništa posebno, ne veze. Mogu da upgradujem Nitu i mogu da upgradujem, pa zar nisam El Prima upgradeovu malo prije? Ama da sam mogu još jednom. Nisi, vidiš da imaš power 1, dva put moraš kliknuti. To je, dobro, ba, ajmo, ne idemo redi odmah. Idemo ljudi redi odmah pa ćemo vidjeti sad šta će da bude, znači da li će nas ljudi odrati ili neće, Boga ti pitaj, ali o tom potom. Sad ćemo da se potrudimo da vinamo, znači ono kako treba i kako dolikuje, ajmo sad braćo moja, idemo da im razvalimo, ovaj na seriji Pema imamo šone. Ljebe, drži ga, drži ovu, oj, ovaj jebe najzdravo. Uzmi tu, o, dobro je, jebote Šarafić, ne mogu ga izgovor Šarafić. Oj, ajde, sačkaj, healaj se. Ajde, Šan, imam heal. To, pa sad ti meni reče, međed. Oj, dobro je, polako. Ne mogu ba, drži se u liniji govna. Dobro, imaju Piper, tako da oni imaju... U liniji se govna drži, vi morate na daljinu da ih podarite, znači lagano, to je to. Ajde, dođi sad. O, nahila ga. Joj, da te nahila lagane. Oj, drži, to je to, bravo impe, vrat moj. Šta je bravo. Inače, ljudi, znači, skoro sam dovio ovog El Prima, tako da ono, malo sam lošiji s njim, ali zato s Bardijem ubijam. Ovaj sa ovim, ne zna igrat s Rikom. Polako. Oj, ma easy, ajmo sad odmah i ovi. Idemo da igramo. Oj, to je to. Bravo što ne. To, polako, ništa, sad easy samo. To, Ajde do jedno, daj do 80. To, bravo do 80, znači helta im je ostalo. Ajmo sad polako. Druži budalo, nemoj se meni koprčiti ovdje, pazi. To je mrtav. Mrtav, bravo brat moj, idemo braćo moja, samo jako, samo hrabro, kako to Šone voli da kaže, znači idemo laganici. Šta nisi igrao? Nisam spokojem igrao, a dobar je. Jok, Poco u pičku, matar, brate. Poco je baš prejak, znači, braver, pazi, dobro je Mortis. Riko će dobiti. E jebi ga vrat. Ubi ga, ajde. Ne mogu, nemam, bježiš upak. Znači imam opet ovo govno, znači ajmo sad. Treba nam ponovo, znači sad je 3-1 za njih, znači da dobijemo još jednu i to će biti to, razumiješ. A? Zna igrat Pem. Pem? Aha. Igra, dobro je. O, on se odgotovo. To, ovo je već naša, ljudi moji. To, oj, 15, neću više, dobro je, polako, znači, on nas darnul nisu, to je mnogo dobra stvar, 4, 5, drži, oj, fuck, mene ovaj sjeba, brate moj, znači, pokos me čovjek s ovom kosom, aj zdravo, znači, uf, pas sad, polako, dobro, 2, uzmajte što više vi šarafa, brate moj, oj, dobro je, ajde, dobro je, to je, bravo, ne, oj, dobro je ova fula, bravo, polako sam. Ona je skroz loša na blizinu, Šan. Na blizinu? Aha. Drž ga, to je to, ma druže, ubismo mi ovu, pazi sad, polako, moraš sad polako impe igrat, nemoj zajebavat. Oj, ajde Šeli, tebe čekamo. Oj, žrtvovat se, brat mu. Ajde, to je to, bravo, ništa ljudi, opušteno, samo jako, samo hrabro, znači za sad je dobro, nisam previše damage-a napravili, to je ono jebi ga, za prvi put možda i jesu čak, zato što smo mi njima 80 health-a, jel? A dobro, nema veze. Polako, ovaj neć, oj, fuck, impe. Oj, ne, ja sam glup čovjek, dobro je, živ sam. O, imat ćemo level toliki da to nije umaro. Polako, znači šta ćemo ljudi, što imate više ovih šarafa, to je bolji. Jebo mi šaraf, family, ne mogu ga izgovor kako treba, ne znam koji mi je kurac. Polako, to je to, pusti ga. Oj, 16 na seri. Pusti ga, oj, to je to, ajde, evo ga, još jedan impe. Odlično brat moj, znači pokidali smo ovdje, braćo moj, pazi ovo sad, nema ovaj sad sam rješava sve, Sve sam rješava, vidi ovu, ba ne može ništa. O, ajde dođi, ma to je to, ma easy, easy. Easy ljudi, dvije partije, dvije pobjede, mnogo dobra stvar, to je to. To je to, Mortis i star player, znači taka je čast stvarno. U 12 trofeja sam dobio se El Prima, brate. U, znaš koji sam što ne rank, ovaj kukma trofeja. Koliko? 1805. 1805 trofeja. Nemoj me srat, nemoj me srat. Znaš koliko sam se izboostao ovdje, ovo je bukvalno za boost. Ništa ljudi, to je bilo to sve što se tiče ovog klipa, ako ste uživali obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na ovaj kanal, posjetite brate Impeta i to je to. Veliki pozdrav, šalim te, vidimo se i čujemo uskoro. Boj!